Pozivam sve ljude da se odazovu u što većem broju, da podrže naše sportaše, da se zabave i da uživaju ovdje i vesele se uspjesi. Pa ljudi, ja vas pozivam dođite na sveučilišne igre jer trebate vidjeti kako to profići rade, a ne ovo što smo mi radili. Ćao, vidimo. Pozivam sve ljubitelje sporta da dođu podržati hrvatske sportaše i studente na ovogodišnjoj sveučilišnoj univerzijadi u Zagrebu i Rijeci. Vidimo se. Dragi moji veliki i mali, vi koji se bavite sportom i vi koji nikada niste, nema veze, nije bitno, trebate nam. Dođite i podržite ovogodišnju univerzijadu.